Dragoš iz Lipolista U pocepanom gunju sa starom puškom Berdankom Čuvao je, kao i ostali iz trećega poziva, neku čupriju iza fronta. Kada zatutnji voz, on bi se isprsio i salutirao i ni jedan mišić ne bi zatreperio na staračkom licu. On je pričao gotovo ceo dan o prošlim ratovima, kada je bio mlad, i tukao se u prvoj liniji. Ti ratovi bili su teži i lepši. Znao je Dragoš da to ne pomaže, ali mu je bilo milo. A razdirala ga je želja da nekako prodre u prvi poziv, kao stari svat na svadbu, gde su njegova dva sina, Milutin i Mutimir, makar koliko za jedan boj, makar koliko za jedan juriš. Najzad se završilo čuvanje Ćuprije. Male, nesačuvane Ćuprije. O teškog napora pri povlačenju on je zaglavio u bolnici na vidu. Ako je i ostao živ kroz Albaniju, to je samo o nadi da vidi sinove. On je sinove video pod maslinama na krfu i siti su se izrazgovarali i alalili. Na vojničkom groblju na vidu, bez obzira na jedinicu i poziv, udruženi su svi naši borci i Dragoš iz Lipolista sa njima. Stari i iskusni treće pozivac ne čuva više običnu ćupriju zbog koje je bilo nezgodnih reći i svakojakih šala, nego čitavo jedno ostrvo.